Željan vode s Knežak izvora. Svi u Bosni upamtiše romanijskog dobrotvora. Skroman je i čestit taj čovjek bio, pun ljubavi, pun Bosne, otkad se rodio. I velikog srca je bio, po zemlji Bosni bolji čovjek nije hodio. Proći će mnogo godina i dana, al zemlja Bosna neće upoznat boljeg insana.